Pozdrav, svi u Most Wanted! nije Evo, stavljamo tamo gdje smo stavljamo tamo gdje smo nastavili, jer drugačije ne znam reći. Zezam se znam, nastavljamo tamo gdje smo e, osjećam se dužnim ovoga... A, nastavit e, se ovoga, ne nastavit se nego... osjećam se dužnim isporučiti video iz ove igre, jer ovoga, zadnji put kad sam probao, vidio live stream Kojih sam mislio da ću napraviti malo duži Za, za nakon da do, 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 dođem do ovog dijela dok sam inače došao u serijalu ovoga, Da bude, nakon šta ja znam, sat i pol vremena dugo, šta ja znam koliko već I onda, onda sam skužio da ova moja bljeskavica, kako god da je nazovem, ova moja reflektorčička je na baterije obične e, počeo je krepavati, pa onda, a već se je mrak zapravo već spuštao a ne znam kako je ovoga, kad upavim svjetlo u sobi, da li će biti dovoljno svjetlosti na momcu licu, tako da sve to bilo ono, dali dali. Ina sam, tako da li. I onda sam imao video od nekakvih 45 minuta dug zapravo, ako se ne varam. Inače, tu su svi aute koje sam do sada ovoga, ja mislim i u serijalu baš otključio. Osim možda ovoga, ovoga mislim da nisam dobio. Znači, baš ono originalno, u serijalu sad ome nome. A okay, ali znam da sam moj dobio, eto, to je, ako i što drugo. Ovo je auto je toliko bez da ću ga prodati odmah, neću, ni da razmišljam o njemu. E sad, tuk imam para. Aha, 12.000. Mislim da sam Golfa nabrio kao koliko već može se nabrijat. Tako da mislim da je on zapravo brži, je tako? Da je brži. Golf je trenutno, ne, nisam to htio. Golf je trenutno brži. Tak da njega ću koristiti još par utrka, Jer ovoga... <kuh> jer oga, Ne znam da li se može... Da, može zapravo supra zapravo se vozit. E, mislim, nije to neka velika razlika zapravo. Sada kad pogledam, čeka da im. Ma da, top speed mu je tu negdje. Aceracija mu jedino, eto, dosta slabija, mislim. Mislim, slabija. Sad to nekakvim postocima sada govorim, ne znam reći u koliko postotak. I Hedl je nešto lošiji, ali to nešto je neprimjetno lošije. Tako da provat ću zapravo supricu odvoziti u par utrka, nek si zaradi, nek si zaradi supra pare, da ovoga se može nadograjati. Teoretski mogu igrati ovoga, ovu igru sa mojim Logitech kako ono, Logitech, valjda G je nešta, vaksinovaram, nije ili je G, ili, samo, inače, Dobro, ja sad nemam ovaj punjač stvari, mislim nije pstar, imam uh, Logitech, uh, ili F, zapravo, kako ono, F310 uh, na kaba, i mogu bi zapravo igrati na taj kabel, na taj gamepad. Ali, pošto ovo je ovo stara igra, onaj gamepad koji je prvi uštekan u kompiter, on je kao glavni, ajmo ga tako nazvati glavni. Ovo ću kasnije. I, on ga, i onda e, mora bi zapravo njega uštekati prvo da bi e, da bi on njega koristio igri. Ili njega koristio to općenito. Uh, mislim da možda, bi čak, čak mogu igrati sa ovim gamepadom od Logiteća, uh, Rečete klanka. Ali nema vibracije ide ona njemu, pa mi to malo smeta. Šta? Eh? Šta je imamo? imam? A uh, se uh, Znači što nisam stao. E da, imam taj Logitech gamepad koji je na žicu, imamo ovaj što je bežičan, znači njega sad trenutno koristim. I to je No Line no gamepad koji je zapravo, možda podržava se na PlayStation 3, bežičan je, ima vibraciju i podržava ga na, naravno na, na PC kompjuter kako ćete. E sad, fore tome što sam probao igrati le, rečete klanka na ovom gamepadu, E sad, je to zato što je on originalno PlayStation 3 gamepad, pa, pa ne radi baš najbolje rečete na tom gamepadu? Ili, ili ne znam, nešto je, morat ću, mora ću, još malo istraživati. Sad mi malo pao na pamet šta bi mogao napraviti da, si, da pomognem, da pomognem gamepadu, ovome, mom, ovom, da bolje radi u rečete klanku, da ga igram. Mislio sam to snimiti kao nekakvi serijal, ali razmišljam ovoga, već imam dosta serijala započetih i, i u tijeku su i šta znam. Tako da, e, dodati još njih 2 tri, na ovih već tri, 4 koliko ih ima, ne znam zapravo broj koliko ima serijala iskreno, ima ih par. Da dodam još par novih serijala, to bi bio znači Sirius Sam, e, znači onaj frste First Encounter, neko je rekao da hoće to gledati. Tu je Devil me kraj sad eto, ajde dobro, kraj Devil me kraj zamjenjuje jedan, je, o, ovoga, drago Dragon Ball FighterZ. Da, FighterZ, dobro sam rekao. Zato što gledam nije neka bajna. Razmišljam također da onda nastavim ovoga, a, a Unbound, ne znam kakva ste mišljenja o njemu. Niko ništa ne komentira. Ja fino naglasim, komentirajte, ali niko ništa ne, ne govori, tako da ja nemam pojma. Gledanost nije, mislim, ok je, ali nije baš onako sad da, da, mi, da mi potiče da napravim nekakvi serijal. Ramiša također... Čao, bilo ti znaj. E, ramiša također... Da možda ne nastavim serijal iz Unbounda, da jednostavno igram za svoju guštu igru, čak bi je zapravo češće igrao nego, nego za potrebe nekakvog serijala. Znači, Nero bi ušao možda i Raput dva puta igru i... I onda... Ne, dobro ne baš dva ali Raput bi možda dnevno ušao igru, odigrao par utrka, zaradio pare, napredao ponovno u karijeri i došao ovoga, vjerojatno do kraja kampanje. Samo vjerojatno s drugim vozilima. I eto. Tako da, ne znam što se tiče Amba Nek, Nekima se ne sviđa ta crtolika grafika, ne znam zašto, ja pomislim ovoga da je Undergun 2 ovoga, probao to nešto, tako nešto od tog stila obaciti. Nikom nije smetao, onda znači kad je izašao. Ja sam izgubio ovu utrku. Super. Samo malo. Znači, još ću se ovo opasti, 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 dopasti. Vidio je se zove Infinity Main, Main, ja, ja, ja sam pročito Main. Ja, ja bi ga, ja ga uh, preimenovao u beskonačni čovjek, eto. Možda shvatati da je ovaj dosta godan, tako da će serijal svakako Opstati, a i mislim da sam napravio popis videa iz ove igre Nisam samo dodao onaj video iz, iz streama, u taj popis Možda da nisam dodao još neki od tih videa koji sam napravio, novi znači videa iz Most Utd Ako vas zanima ima i originalni serijal Ove igre koji sam činjenica prije dvije godine snimao Ja sam se malo začudio kad sam vidio da piše na jednom video od Most da dvije godine da je prošlo već ja sam, zapra, ja sam iskreno mislio da je to zapravo prošlo zapravo samo od prilike godinu dana, ali evo, izgleda da je dvije ipak. Tako da to je malo, znaš, ono, wow faktor, kako godine prolaze, iskreno. Eda, tako da, eto. E da, se o serijalima tu bi znači dodao taj Serious Sam, neko, neko hoće da gledam ovoga, da da igram a mogo bi, nije to loša igra, stvarno puna akcije i napeta je, čak, čak do i strašna, mislim strašna u smislu da te iznenadi pa seba uspasiš, upašiš. Ovoga, e, e, što, i onda je neko tražio, neko je tražio još neko igra, mislim, nije, znači baš da je onako napisao u komentarima, bilo je još ja neka igra u, u pitanju. Bio su neke dvije. To je jedan YouTube, ovoga što me prati, mislim da se zove Tomb. Rekao je neke dvije igre, ali sam ja tražio jednu od te dvije, čak obi, nisam više siguran. Iskužao sam da su to zapravo dosta stare igre, koje ne znam ni da bi radio na Windowsu mom, ovoga, pošto je Windows 11. A i čak kad bi možda natirao da radi, Možda, mora, mora bi, bi se vjerojatno namučiti da bi, da bi proradile. mislim da je tako nešto to stila. Mislim da je još bilo, još barem minimalno je još jedna igra. Koja ne znam, ne mogu sjeti sada. Tako da, imao bi, bi znači, tri dodatno serijala, od prilike. Iz te tri neke igre. Na ovih uh, 4-5, 4 koliko već, ne znam ja zapravo, ima. rekao sam 4-5 Ne znam i sad koliko ima serijala, ćemo da probamo prvi Most Wanted, sad ovo Mafija, Mafia Ajde uh, uh, dobro, neću brata baon da ovo uh, Most Wanted, uh, e eh, da, Most Wanted, ovo uh, Mafija, Call of Duty, Battlefield, znači u ovom slučaju će biti Battlefield 4 E da, mogu bih njega snimiti isto, ne znam, za tri dana će biti sigurno. <laughs> jer ako baš, baš, budete se odvali od pogleda, pa bi mogao biti možda čak i za, za dan, dva. Znači moglo biti možda i sutra kao odvalite od pogleda na ovaj, ovaj, video. Gledanom, Battlefield 3, o četiri će biti, ne tri, tri sam odustao jer ne radi miš <laughs> najbolje. Št, doslovno štuca ili ne radi, to je u ovom slučaju sad do zadnje video iz Battlefield 3 nije jednostavno radio miš, ne znam zašto, a radio meni meniju, znači u my radi, a u, u, u gameplayu ne radi, ne znam kako. Ok, pobjedeo sam sa supricom. Samo što sam možda prije, prije put zapričao malo više pa sam moga izgubio fokus i sudarao sam se i, sve i šta ja znam. Mislim, logično da ćete stići kada, kada se sudaraš. Ajmo još koja otrka. Barem, barem eto dvije do tri utrke jer nemam puno vremena. <clears throat> e, da, da promijenim opet temu. Pričat ću opet o gampadu. Ovo je Noir Line GAMEPAD koji, koj je uh, PlayStation 3 GAMEPAD i, i, i PC GAMEPAD. i u nekim slučajima je zapravo ovoga doneko čak i Xbox Game pošto ne možete, možete vjerati to nije kombinacija Xbox Game Passa i, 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 i PlayStation 3 Game Passa. I sad, PlayStation 3 je u pitanju ovi shoulder tipki, kako ste mi znači to shoulder tipke, znači L1, L2, L, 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 R1, L2, ovoga, to, to je baš od PlayStationa, a ovo ostalo je zapravo ovoga od Xboxa. Znači, imam A, B, X i, i ovaj Y. Kako su to napravili, ja ne znam. Zašto tako, opet ne znam. Tako da, ovoga... Ja. Bežićan, ako išta drugo, <laughs> ima vibraciju. I za šivo čudo, ne moram ga često puniti. A dobro, koliko ja njega koristim sad u zadnje vrijeme, nije čudo što, što ne punim ga svaki, možda drugi dan, o kako već. Da, njega koristim, znači na dnevnoj bazi, tim nekim igrama ovoga, vjerojatno bi on možda češće tražio punjenje. Nažalost i dalje igramo na League of Legends pa onda nekad se zadesi da, da, da po cijeli dan igra samo to, to sranje od igre i onda ovoga, ne, ne ništa drugo i onda mi bude žao nekada ovoga, zašto bi sam upalio neko od igara koji zapravo volim igrati, na primjer Dragon Ball Z Kakarot. E da, Razmišljao sam kad sam već drago drago Ball Z Kakarot Da možda napravim serial iz te igre Ako ste za Ali bi opet gledao da napravim serial kada pređem sve ove Sve ove zadatke što imamo u, u toj igri Znači tu su sad, tu su sad ovoga, glavne misle koje sam prošao Glavne znači glavne priče Tu su neke iz deo cela koje još nisam prošao Ovoga primjer iz onoga Power Ranger Viking nisam, na, nisam išao da nabijem taj level koji mi treba do kraja u Power of the Viking 1 dlc Ovoga. Tako da taj nisam braš prešao onako da, da sam se borio protiv Birusa kao Goku ili Vegeta ili čak obojica, nisam sa Sira. Ovoga. to je stil je zapravo posljedno, go to, posljedno Goku, Goku Vegeta da se bore protiv Birusa. Evo su zajedno, više nisam, nemam pojma zapravo iskreno. No? Tu je također Uh, ovaj Trunks DLC koji je stvarno dobar, onako nisam očekivao takvu neku priču od Trunksa u ovome u, u igri. Znači, ono što nisu prikazao u anime, ne znam da su u mangi, ali u anime od nisu pokazali, a to je kako se Trunks bori protiv Majibua, na primjer. I taj dio sad prelazim, morao bi se moža, možda, malo vratiti u igru, nisam igrao sigurno dva mjeseca igru. Mogu vratiti se u, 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 Trunksu, u nekakvu dužnost, i poraziti te nepretalje, uključujući Mađi Bua. Aha. Ja bježam policija, nisam iskužio. Ja sam živio k'o da se ja otrkivam. se okrene, Ja e, on tamo stoji da, da ne bi ja izvirio. E, Trax DLC je za sad isto stvarno dobro napravljen. Je da čeka da im tu borbu protiv mažih Boa, će biti napeta, da baš me to zanima. Nisi moj pao. Da ja ovo ne puštam, tako da, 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 ovo je ovo kao priča. Ajde. Ja sad ću završiti. E, zanimljivo što on tu sad spominje da ona ulaže velike pare u mene, a pazite sad ovo. E, to ja mislim da je ovo. Je li to to? Nije. Ne, nije to to, čekaj, čekaj, to je možda ovo, a? Ne? Možda, ovo, ako je mi, onda je dobro. E, ovo, slušajte sad ovo. Likuša se kladi na mene ovoga, e, a ovaj sad kaže u ih, znači znači, poru, koliko poruka, to je voice poruka, 1, 2, 3, 4, 5, 5 poruka glasovnih, nakon on meni govori da ona ulaže velike par u mene, a ženska bi doslovno to rekao par, por, por, par poruka prije. A i ovdje se isto krije neka neka kao priča ovoga, uglavnom, da nema, nema puno tekstualnih poruka, mislim da da se većina tih, tih ovoga nekakih m, story, po, poruka od, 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 odbija preko glasanje i poruka, ne. Ali e, pošto sad, sam rekao da nemam baš vremena ovoga, uglavnom završit ću ovdje, pa ako se svi dao, ovoga, like, prepatite za još i vidimo se neko video. Ćao, čao.